Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 7. Druga šansa i još bogatije kolo s dobicima i dalje čekaju na vas u našem studiju. Zaustavili se Ezičac baš na polju Jackpot, osvojili ste najveći dobitak vrijedan čak 1 000 000 kuna. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate priliku za novi milijunski dobitak. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 56. kolu jackpot sedmice iznosi 12 milijuna kuna. U igri Joker u 154. kolu jackpot je 500 tisuća kuna. Napominjemo i kako dobitak 6 plus 1 iznosi 400 tisuća kuna. I igrajte Joker jer su dobici 2,5 puta veći. A u posljednjih godinu dana isplaćeno je gotovo 19 milijuna dobitaka. Pogledajmo koji su brojevi izvučeni večeras. 7, 0, 6, 2, 9, 9. Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 7, 0, 6, 2, 9, 9. Pozivamo sve igrače koji su 25. lipnja odigrali Loto 7 na prodajnom mjestu Lutrije Put Martinovih 2B preko da provjere svoje listiće jer još čekamo dobitnika druge šanse. A evo i prvog večerašnjeg broja. 1. 30. 8, 15, 26. 22. 9. Čekamo još dopunski broj. 19. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 1, 8, 9, 15, 22, 26, 30 i dopunski broj je 19. Vrijeme za poruke Hrvatske lutrije. Uključi se u nagradnu igru Lutrije. Sezona sreće kreće. Igraj bilo koju lutrijsku igru za minimalno 20 kuna, jer svaki dan možeš osvojiti 3000 kuna na potrošačkoj kartici. A u velikom finalu, apartman na moru. Šalji SMS-ove ili se prijavi putem weba, jer sezona sreće kreće. Lutrija, dodir sreće. Sve? Sve? Imam sve! Ništa! To! Pogodio ili ne, dobitno je. Igraj svaki dan i osvoji 600 tisuća kuna. Za sve ili ništa. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Slijede dobici ovo kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nije pogođena, kao ni 6 plus 1, ali zato su tu ostali vrijedni dobici. U ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je u Šparu, Osječka 284 u Slavonskom Brodu.
Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Evo i što nas očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 500.000 kuna. Dobitak 6+1 iznosi 400.000 kuna, a sedmica iznosi 12.200.000 kuna. Samo u igri Loto 7 imate drugu šansu za dobitak. Jer vaša potvrda uplati na kojoj nije ostvaren dobitak u igri Loto 7 može postati dobitna. Svako kolo izvlačimo dobitnika koji će imati priliku okretati kolo s dobicima i osvojiti sve do 1.000.000 kuna. Izvučene uplatne brojeve druge šanse pratite putem interneta na lutrija.hr. Ugodan vam nastavak večeri. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav. Poštovani gledatelji, u ovom 56. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 1, 8, 9, 15, 22, 26, 30, a dopunski broj je 19. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 500.000 kuna. Dobitak 6+1 iznosi 400.000 kuna, sedmica je 12.200.000 kuna. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!